Poštovani gledatelji, dobro vam večer, lijep vam pozdrav. Počinje emisija Zdravi bili. Moja večerašnja gošća je gospođa Marina Vitali Grbeša iz udruge Autizam 365. Gospođa Marina, dobro večer. Dobro mi došla. Hvala na poziv. Autizam je jedna teška tema, ali moramo o tome govoriti, moramo senzibilizirati javnost, moramo stalno educirati što je uopće autizam. Autizam je neurorazvojni poremećaj, ali jedna majka je rekla to je bolest sa tisuću lica. I naša krilatica udruge Autizam 365 je bilo ako znate jednu osobu sa autizmom, poznajete samo jednu osobu sa autizmom. Tako da to je neurorazvojni poremećaj koji se javlja sa 16-18 mjeseci. Do tad može biti sve u redu ako dijete nema neke druge usputne poremećaje ili zdravstvene probleme. To je kompleksna bolest, stanje, recimo stanje. To je jedno kompleksno stanje gdje djeca i osobe kasnije, ako se pravovremeno ne pomogne, imaju teške probleme u prilagodbi na okolinu, prilagodbu na socijalizaciju. Većina je neverbalna ili jako teško verbalna. Tako da mislimo da se malo pažnje posvećuje općenito ovome problemu, zato što većina nije vidljiva. To je zapravo bolest, poremećaj koji nije vidljiv. A vi se svakodnevno suočavate s tim i sam naziv, ja mislim, ovo 365. Živimo 365 dana u godini. Znači, ne živimo samo za Božić i za Novu godinu kada nas naši političari posjete i našu djecu, nego živimo 365 dana u godini, 24 sata dnevno i imamo velike probleme u odgoju te djece baš zbog toga što nemamo adekvatno osmišljene programe, pomoć u društvu. Pretpostavljam da je teško suočavanje. Da. S tim kad vam neko kaže vaše dijete je autistično. Da, mislim da je to proces koji svi, neki od nas još uvijek se bore, roditelji, s tim da uvijek misliš sad će biti bolje. Naravno, treba se nadati, treba napraviti sve da mu se pomogne što prije, ali veći problem je što se to ne otkrije na vrijeme. Znači, ne postavi se dijagnoza na vrijeme. U Hrvatskoj još uvijek nemamo službu koja postavlja dijagnozu, gdje zapravo se možete obratiti, osim u Zagrebu, Rehabilitacijsko-edukacijski fakultet, ali to nama nije svima dostupno, to nije. Znači, trebalo bi ranije. Rana intervencija je svakako potrebna da se što prije krene rješavanje, recimo, problema i da se što prije krene u rehabilitaciju. Da se izvrši inkluzija, da se socijalizira, da se postigne da ono, većina njih bi mogla možda ići u redovan sustav uz nekakve asistente i tako, a mi zakasnimo. Znači, ovdje se kasni i onda imamo sve više i više, što se kaže, teško funkcionalne ili nefunkcionalne djece. Jesu li zapravo pedijatri ti? Pa koliko koji bi na neki način, jer vi ste u izravnom kontaktu s njima. Tako je, prvo pedijatar to i zamijeti, ali i pedijatri su preopterećeni jer ih nema. Znači, ne da ih nema, nego sve je gore i gore stanje. Oni imaju u prosjeku za jedno dijete 10 minuta. Da. Neurorazvojni poremećaj ne možeš uvidjeti za 10 minuta, pogotovo kad je dijete malo, onda misliš, evo, ako se vrišti ili baca u trgovini, ćete reći vidi kako nije odgojeno. A zapravo je to dijete koje ima poteškoće u prilagodbi, u ponašanju, u novim okolnostima se prilagoditi i čak odlazak u trgovinu je problematičan. Koji su osnovni ciljevi udruge? Zašto uopće udruga osnova? Zašto udruga? Znači, počelo je sa Vijećem roditelja osnovne škole Centar za autizam. Većina majke koje su željele doprinijeti boljim uvjetima djeci i polaznicima u toj školi.
Pa smo vidjeli da kao vijeće roditelja nećemo možda biti dovoljno primijećeni, nećemo biti saslušani, nećemo možda imati težinu da nas se shvati ozbiljno, pa smo eto, odlučili smo se baciti u to. Godina dana je iza nas, proslavili smo rođendan, mislimo da smo napravili stvarno puno, baš sam još sinoć gledala program koji smo imali za 2023. godinu, ne znam, nismo dvije stavke ostvarili u potpunosti, druge sve stavke što smo stavili kao naš plan i program smo ostvarili i jako smo ponosni na to. Koliko imate članova? Mislim oko 130 članova. Imamo 59 djece, 6 podržavajućih, tako da dosta se čini iz cijele Hrvatske. Su članovi, javljaju nam se svakodnevno. To je zapravo, mislim da smo, što se reče, uboli u taj, tu srž problema i da će nas biti sve više i više, što se kaže. Nekako ste osvojili medijski prostor, ako se dobro sjećam, polovicom godine. Da. Ili je to bio svibanj, lipanj, tako nekako. Bila je priča o Centru za autizam. Da. Došli ste je i na gradsko vijeće. Da. Je li se išta maklo? Ja se sjećam pustih brojnih obećanja, ali je činjenica da vas je bilo po medijima. Bili ste u medijskom prostoru nazočni, sad vas jedno vrijeme nema. Mi se pripremamo. Je li se što pomaklo? Je li se što konkretno učinilo? Da, mali pomaci su vidljivi. Tada smo bili na gradskom vijeću. Prvo moramo reći da imamo divne ljude koji nas podržavaju, članove, PR agenciju, odvjetnika koji je tu za nas, za sva pravna pitanja. Tako da uz njihovu pomoć i njihov volonterski rad ne bi bili tu gdje jesmo. Moram reći za majke. Majke su tu i očevi su se uključili, ali evo, to je veliki doprinos nam je PR agencija zapravo donijela da budemo u tom medijskom prostoru, da nam se sugerira što i kako ćemo raditi. Mi same to ne bi mogle to na takav način. Što se tiče, prvo ušli smo u radnu skupinu, zapravo majke vijeća roditelja su, dvije majke su ušle u radnu skupinu koju je osnovao gradonačelnik u gradu Splitu. Za sad suradnja je u redu, saslušano se naše i komentare i naše prijedloge, dapače. Poslušali su nas da se zamoli sjemenište, da se da prostor za dva razreda naše polaznika, zato što više nema u školi mjesta. I stvarno su ostvarili oni suradnju sa sjemeništem, tako da dva razreda su nam tamo, što ono, zahvaljujemo im na tome. Djeca su, predivno im je tamo. Što se tiče vijeća grada Splita, tamo je svašta bilo. Tamo je politika, svašta politika, toga moramo i tako biti svjesni. Po tom pitanju nije se napravilo još ništa. Mislim, grad je odredio kojim smjerom oni žele ići, to jest neće osnivati socijalnu ustanovu Centar za autizam, nego ostaju pri tome da bude osnovna škola sa posebnim programom do 21. godine, a da se odrasli iznad 21. godine zapravo po zakonu kako je predviđeno prebace u socijalnu ustanovu za radno osposobljavanje. To bi bilo u gradu Splitu Juraj Bonači. Tako da, evo, to je što se tiče tih odluka na vijeću grada Splita. Što se tiče osnovne škole Centar za autizam, oni su u prostoru Teslinoj ulici bi trebao biti gotov, bar su nam tako rekli, tako da bi tu dobili još dodatne kapacitete da se ova gužva u Rendićevoj ulici u osnovnoj školi malo rastereti. Iako to sve su zapravo kratkoročna rješenja i gašenje požara, to ništa nije dugoročno rješenje za našu djecu, naše polaznike. Koje bi bilo dugoročno rješenje? Čemu vi težite? To je zapravo sustavni problem. Sustavni problem, ali to zapravo država nije riješila. Znači, nema nikakvog plana i programa za osobe sa poteškoćama iznad 21. godine.
Time što postoje dva centra socijalne obrazovna u gradu Splitu, a to su Slava Raška i Juraj Bonači, nije neka, što bi rekli, skuža, pa evo imate to pa ćete tamo ići, jer to je jednostavno prekapacitirano. I programi ne odgovaraju svim poteškoćama, svim oštećenjima. Tako da zapravo to je nešto što, o čemu trebalo bi na razini države razgovarati i razmišljati, a to se ne radi. I niti jedan grad zapravo nema riješeno u Hrvatskoj to. U Zagrebu je još gora situacija nego mi smo bili u ministarstva, bili smo i u gradu Splitu, i u županiji našoj i tako. I svi su zapravo, svugdje smo dobrodošli, svugdje su nas voljni i željni saslušati. Ali zapravo nema adekvatnog rješenja i ništa se ne događa po tom pitanju, a nama djeca su sve starija i starija. Ja mogu govoriti o svom djetetu koje je još uvijek do 21. godine. Ona nema, znači oni imaju, evo primjer logopeda, svakih 45 dana, pola sata. To su većina djece neverbalna. To ne znači da ne treba imati logopeda, jer logoped, isto tako, oni se služe komunikacijskim pločama, jesu li to knjige, jesu li to iPodovi ili ne znam. Uglavnom, njima treba logoped koji će ih na to uputiti. Svaki 45 dana, pola sata. Prestrašno za čuti. Da. Tako da to je, a vrijeme prolazi. Što se više napravi, što se kaže u manjoj dobi, oni će sutra biti funkcionalniji, oni će sutra biti, mislim, daj Bože, samodostatni. Oni ovako ne mogu napredovati, oni neće to biti. I imamo sve zapravo kompleksnije poremećaje i sve težu djecu. Što se reče u navodnike? To su djeca koja zahtijevaju 24-satnu skrb. Da. Većina njih ima i popratne poremećaje ili poteškoće, kao što sam već rekla. To, nažalost, nije jedini, pa sad, evo, ima, ali to je jako teško. Znači, oni se teško odvajaju od roditelja, treba s njima spavat, ne mogu sami otići niti na WC. Kažem, što više roditelj radi s njima kući, i što ranije dobi, veća je vjerojatno da će to dijete biti socijalizirano. Da će biti funkcionalno u tom aspektu samozbrinjavanja. Ali to uvelike doprinose u osnovnoj školi u Centru za autizam. Ljudi koji s njima rade, zapravo divni ljudi koji su, daju sve od sebe, ali trebamo im pomoći. To nisu uvjeti niti za čuvanje djece, a kamoli ne za rad. Koliko sati oni mogu provesti dnevno tamo? Kako to izgleda? Pa znači, ovisi koji status ima roditelj. Ako je roditelj radni, znači dijete može biti 8 sati jer je organiziran boravak za dijete dok je roditelj na poslu. Imamo djecu njegovatelja koji su do prošle godine imali pravo samo na 3 sata i 55 minuta. Sada je to produženo i ta djeca su dobili pravo na prošireni stručni postupak. To su još 2 dodatna sata, znači 6 sati. U proširenom stručnom postupku zapravo bi radili terapije, to mi zovemo terapija, to su zapravo likovni, glazbeni, tjelesni, znači predmeti koji u redovnoj školi djeca imaju nakon 4. razreda. Njima svima to treba. I to je njihovo, prvo im trebaju te terapije, oni su i više, do njih se više može i bolje doprijeti ako se kroz likovnu, kroz glazbenu ili tjelesni kulturu, zato što su to takva djeca, oni nisu verbalni, oni ne mogu, većina ne može naučiti zbrajati, oduzimati ili čitati, ali evo, može se na ovaj način s njima komunicirati. Što se tiče, tako smo zapravo uspjeli se kao vijeće roditelja, rekla bi se, izboriti za to da imaju još te dodatne sate, što opet ne možemo uzeti za zlo ni upravi škole, što to nisu imali do sada, jer zapravo kapaciteti su preopterećeni i onda se sve svodi. Ne može se djetetu dovoljno pristupiti, posvetiti vremena jedan na jedan, a to je jedini način na koji se s takvom djecom može raditi. I onda tako su svelo se na čuvanje, što opet kažem, nema smisla. Ko to plaća? Država. Ministarstvo obrazovanja. Zato što je to osnovna škola pod Ministarstvom obrazovanja.
Imamo taj odjel još uvijek odraslih koje ministarstvo također još uvijek financira, iako odrasli su po zakonu trebalo je biti osmišljeno kako će se dalje s njima raditi. Ali evo to nije. I niko ništa ne radi na tom planu? Niko ništa ne radi. Mi stalno upozoravamo. Jako je teško s takvim osobama i raditi. Oni su već, to su ili momci, većinom su zapravo muška populacija je u autizmu, ali imamo i cura. Momci ne znam, 20-25 godina u naponu snage, mama ga vodi na plivanje, mama ga vodi, spava s mamom i tako, to je grozno zapravo. Htjela bih samo dočarati koliko su teško i koliko su ovisne te osobe. I onda imamo ljude od 40-45 godina koji su još uvijek znači u osnovnoj školi Centar za autizam, jer se nije ništa osmislilo dalje gdje će dalje te osobe. Što naravno stvara strah njihovim roditeljima koji sad su u poznim godinama i koji hvata panika šta će biti s njima kad oni više ne mogu, gdje će se ta djeca smjestiti, osobe. I stvara frustraciju, pretpostavljamo, kod polaznika, jer mislim oni slažu puzle ili rade obrazovni program djece, a to su osobe koje bi mogle se radno osposobljavati i biti, možda, ne znam, sebi, što se reče, skuhati jaje. Da. Znači, moći sebi napraviti, spremiti doručak. Na neki način biti samostalni. Tako je, ali u osnovnoj školi nema se uvjete da se s njima rade takve stvari. Znači, to bi trebalo i više ne odgađati, nego krenuti to raditi, zato što su, znači, od vrha države do grada Splita koji je tu u nadležnosti osnovne škole. To su s Ustavom zajamčena prava na jednakost, na obrazovanje. Jednostavno treba uvidjeti da se krše prava svaki dan tim ljudima. To su ljudi koji su jednako vrijedni u ovome društvu. Postoji li nekakve udruge, sad mi pada na pamet, ne znam, koje vam mogu pomoći? Pa komuniciramo i surađujemo sa udrugama i spremni smo na suradnju sa svima. Kogod se zapravo govori i bori se u ovome sustavu za prava, za jednakost osoba s poteškoćama. Ne mogu sad nijednu posebno izdvojiti. Mi smo relativno, kao što sam rekla, mladi, tek prvu godinu smo proslavili. Napravili smo puno, evo, ljetna škola je, uspjeli smo ostvariti taj projekt i odraditi ga. Jako smo ponosni na to. Znači, djeca su imala kontinuitet i skrb cijelo ljeto. I to je za njih bilo divno. Znači, nije bilo one regresije u koju većina upadne zato što 2 mjeseca sjede kod kuće. Jer to su osobe koje nemaju drugih prijatelja. Oni ne mogu izaći na ulicu pa će se poigrati s nekim. Ili podružiti, ili ići na more. Oni su, jedine prijatelje imaju u njihovoj školi. U njihovom razredu. Da, to su ograničeni kontakti, ograničene grupe. Tako je, i oni se teško se prilagođavaju. I teško uopće, a kako sam rekla, većina i neverbalna, uopće teško prilaze drugim ljudima i skupinama i tako. I marginalizirani su od... Konkretno moje dijete nije, jer imam divne prijatelje kojima djeca su u godište moje kćeri i koji su uvijek tu na njenim rođendanima i tako dalje. Ali većina zapravo, kad već dođe u neke godine, nije... imaju svoja društva, recimo to tako. Da, i teško ih je zapravo uključiti u društvo. Teško ih je, tako je. Društvo koje na neki način nije uopće senzibilizirano. Ne. Baš sam komentirala. Koje nema programe, koje nema radionice. Da, nema. Kako je u europskim zemljama? Znate li za nekakva iskustva? Kako ne, znači imamo osobe sa poteškoćama baš iz spektra da pohađaju, da su završili fakultete, da imaju obitelji. Znači sve je moguće. Tako je. Ali što ranije? Što ranije početi sa rehabilitacijom, što ranije početi s inkluzijom, s tim socijalnim dijelom koje je zapravo kod nas... su izolirani. Kod nas su baš izolirani. A da ne spominjem obitelji koji su zapravo ne žive. Obitelji ne žive, nego životare i samo sve je usmjereno tom djetetu, sve je usmjereno njegovom programu od hranjenja do spavanja. Evo, konkretno, ja imam mlađu kćer koja je jedno izvanredno biće koje stalno imam osjećaj pati za
manjkom pozornosti zato što smo mi recimo usmjereni više na stariju. Što koliko god se trudi, imaš osjećaj da ona da se osjeća zapostavljeno. Ta se djeca zovu, na primjer, staklena djeca. Znači, mi imamo cijelo obitelji koje bi trebale pomoć stručnu, je li to i psihološka pomoć, ali trebamo napokon imati sustav koji se brine za te naše osobe s poteškoćama. Postoji li nekakav kvalitetan odgovor mjerodavnih? Zašto je to tako ili nije prepoznato? Mislim da je kod nas veliki problem politika. Da je to kod nas. Znači, ne znam, jako sam tužna što se prepucavaju preko tih ranjivih skupina najviše. Jer se kaže da je društvo, se vidi koliko je jako, koliko je zapravo angažirano i u kojem su statusu najranjiviji. A kod nas je, mi znamo u kojem su statusu. Da, vi najbolje znate, nažalost. Ako bi moglo biti da budu kod kuće stalno, bilo bi idealno. Da ih se ne vidi i ne čuje. Mislim, tako je bilo nekad, valjda zato nije osmišljeno dalje taj. Ne mogu, ja osobno ne mogu, mislim da ni udruga ne može dati odgovor na to. To bi trebale dati stručne osobe koje su za to. Mi možemo kao roditelji reći mi znamo najbolje što je dobro za našu djecu. Ali zapravo opet se vraćamo na to. Ako znate jednu osobu sa autizmom ili s poteškoćama, znate samo jednu osobu. Sve je to individualno i za svakoga je drugačiji i životni put i ispred njega je drugačiji. Da, i druga jedna priča. Da. Spomenuli ste u jednom trenutku da su te osobe, zapravo i te obitelji, marginalizirane na neki način. Je li postoji stigma prema takvim osobama? Osjećate li vi to? Pa, kad mi pričamo međusobno, svakakvih ima životnih priča. Ako na djete se drugačije ne vidi, onda će, ne znam, već sam komentirala u samoposluzi, komentirala, vidi kako ga nije odgojila, vidi kako vrišti, vidi kako, znači, di su ti roditelji i tako dalje, a zapravo se ne uzima obzir da to dijete možda ima poteškoće, zato što na očigled ne izgleda da je neki problem s njim. Kod moga djeteta ima i druge poteškoće, tako da je to vidljivo, tako da, ne znam, mislim da ima veći je problem tog nekog sažaljivanja. Znači, nas ne treba žaliti, nas ne treba na taj način se, nama treba pomoć. Od žaljenja nema pomoći, nego nešto konkretno napraviti. Ali zapravo treba donijeti zakone kojih se zapravo će se onda i ti na vlasti pridržavati i da se napokon donesu rješenja koja su s kojima ćemo ići naprijed. Jer mislim, u ovom stoljeću da mi imamo ljude koji su zarobljeni u osnovnoj školi, imaju 40 godina, jer je 20 godina se donosi neka odluka ili se ne može ispoštovati već ugovorom potpisani dogovor, to je, eto, ne znam, valjda sramota ono. Najblaže rečeno sramota, ali eto, nekako ulazimo u predizbornu godinu. Nažalost, politika nam je u svemu, pa i u ovome. Pa možda će neko ko bude željan fotelje, saborske ili neke druge, možda malo više pripaziti, malo više osjetiti tu potrebu da se pozabavi. Možda. A vi nemojte odustajati. Nećemo mi odustati. To smo rekli gdje god smo bili. Mi ćemo ići dalje i oni će dobiti ono što njih ustavom je pripada. Znaje. Tako je. I koristite što više medijski prostor. Hoćemo. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledatelji, bila je ovo još jedna emisija Zdravi bili, moja gošća, gospođa Marina Vitali Grbeša, članica udruge Autizam 365. Nadam se da ste je čuli i da će svima doprijeti taj jedan, na neki način, vapaj da svi zajedno pomognemo ovoj djeci i njihovim obiteljima. Hvala što ste bili s nama. Vidimo se za nekoliko dana.